iskustva u PR komunikacijama. Za Academy 387 pripremila sam trening iz poslovnog komuniciranja. U današnjem svijetu svi smo komunikatori, samo postavlja se veliko pitanje koliko dobro to radimo. Ovaj trening namijenjen je svim onima koji žele poboljšati svoju stručnost i iskustvo, dobiti iskustvo u poslovnom komuniciranju, naučiti šta su to metodologije savremenog komuniciranja, savremenog poslovnog komuniciranja i ono što je najvažnije, kako komunicirati sa potencijalnim i budućim klijentima. Svi mi svoje prezentacije prema klijentima upućujemo iz vlastitog ugla. Međutim, ono što je važno jeste analizirati svoju ciljnu publiku, odnosno svoje ciljne klijente, naučiti kako dobro pročitati pitch, kako dobro prezentirati i naravno ono što je važnije, kao što sam rekla, potpisati ugovor sa budućim klijentom. Ja pozivam sve oni koji rade u prodaji, direktore kompanija, zatim ljude koji se bave IT-em i PR-om također, da dođu i zajedno sa mnom prođu dvodnevni trening koji će sadržavati osnove komuniciranja, poslovno komuniciranje, analizu ciljnih javnosti, analizu pičeva i naravno ono što je najvažnije, sljedeći dan radit ćemo zajedno da biste probali kako izgleda stvarni život i stvarni pitch.